Zašto se bez internet portala danas više ne može zamisliti ozbiljan biznis? Oni su na izvoru informacija. Sve vijesti, novosti i informacije na njima su plasirani. To su web portali. Biti pismen u svijetu danas ne znači imati završenu osnovnu školu, nego poznavati rad na računaru i koristiti se internetom, što znači imati otvoren prozor u svijet raznih podataka i informacija gdje kraj ne postoji i biti u korak s vremenom. Internet je danas prisutan u svim porama društva, posebno mjesto zauzima u biznisu, ekonomiji i gospodarstvu, gdje rad bez njega jednostavno nezamisliv. Klikom na jedan gumb na pladnju nam je u sekundi servirano na tisuće informacija, bez da se pomaknemo iz ureda, stana, kuće i sve to bez čekanja u dugim redovima. U svijetu postoje mnogobrojni portali koji svojim korisnicima daju sve potrebne i nužne informacije za poslovanje, stanje na burzama i slično. Biznis portali koji su danas nezaobilazni dio poslovanja bilo veće ili manje tvrtke, kod nas su tek izašli iz povoja i razvijaju se u korak s vremenom i trendom. Upravo u korak sa zapadom ide i eKapija, poslovno-investicijski portal pokrenut 2005. godine iz razloga što nije bilo slične tvrtke na našim prostorima. Mi smo znači tu priliku iskoristili, pokrenuli eKapiju. Uglavnom, da bismo znači osnovali jednu domaću firmu koja se s tim bavi, pošto su uglavnom se bile firme iz susjednih zemalja. Korisnik eKapije danas može biti bilo tko, samo je potrebno da se pretplati na godišnju ili polugodišnju ponudu. Onda mogu 24 sata dnevno da pretražuju naš internet portal, znači tu da prati sve informacije, vijesti, izvještaje, ekonomske događaje, pobjednike na tenderima i naravno javne nabavke. I plus svaki dan svim firmama šaljemo dnevni ekonomski bilten sa svim najvažnijim podacima za njihovo poslovanje. Znači neka firma koja se bavi građevinom dobit će sve dnevne informacije vezane za građevinu kao i javne nabavke. Neki od korisnika portala eKapija su Bosnalijek, Microsoft Bosna i Hercegovina, razne tvrtke kako male tako i velike. Trenutno imaju oko 6000 korisnika i broj se povećava, a korisnici su najčešće s prostora bivše Jugoslavije. Gledamo da te znači ekonomske informacije budu pristupačne kako malim firmama, znači koje nemaju dovoljno sredstava da uzimaju sve dnevne novine, da prate sve, znači gdje izlaze te javne nabavke, ekonomske informacije, tako i velikim firmama isto da omogućimo da lakše dođu do tih informacija. Znači uglavnom gledamo da to sad poslovanje na teritoriju BiH učinimo što transparentnijim. Tvrtka trenutno zapošljava 10 radnika, a osim što im je u planu zaposliti još nekoliko radnika, u cilju im je i. Naš cilj je da se još proširimo i na susjedne zemlje, da zaposlimo još radnika i naravno da proširimo još naš dijapazon usluga. Pozitivno kućno ozračje ovim ljudima svakodnevno pomaže u obavljanju poslova. I upravo je to što ih motivira da više i bolje daju od sebe, a sve u cilju zadovoljavanja svojih poslovnih klijenata uz visoke poslovne standarde koje nalaže posao kojim se bave.